Poštovani gledaoci, dobrodošli u novu epizodu emisije TV Justice. Ovog mjeseca govorimo o obilježavanju mjesta ubistava, zatočenja i mučenja, ali i masovnih grobnica iz proteklog rata u Bosni i Hercegovini. Jako mi je teško govoriti o gradovima u kojima smo sve bili. Puno bi mi lakše bilo reći gdje sve nismo bili. Nama je postignuće jer smo uspjeli obilježiti mjesta stradanja na području cijele BiH. Kad god smo na terenu mi nemamo nikakvu zaštitu. Akcije ponekada znaju biti stresne, ali smo svjesni uloge i značaja ovoga što radimo. Postaviš sebi pitanje da li je moguće da neko u jednom podrumu, u jednoj prostoriji držao ljude, civile, zlostavljao, premlaćivao, silovao. Istina je samo jedna, bez obzira bježali od nje ili mi prikrivali na bilo koji način. To je nešto minimalno što mi možemo živi napraviti prema onima koji su stradali. Da ukažemo, posebno mladim, mislim da je to naša i dužnost. Više od 25 godina nakon završetka rata, brojne lokacije stradanja u Bosni i Hercegovini nisu zvanično obilježene. Porodice, bivši logoraši i udruženje žrtava nailaze na mnoge probleme u pokušaju da označe takva mjesta u državi u kojoj se spomenici gotovo uvijek prave većinskom narodu na određenoj lokaciji ili kao inat drugima. Dok vrijeme prolazi i mnogi od njih neće dočekati da obilježe mjesto na kom su zlostavljani oni ili njihovi najmiliji, a kako bi ih sačuvali od zaborava, neformalna grupa mirovnih aktivista obilježila je preko 120 lokacija u znak solidarnosti sa žrtvama i u cilju promocije istine o ratnim zločinima. Ti 10-11 dana za mene jesu bili 11 dana pakla. Tu sam doživio što nisam mogao neka zamisliti, bez obzira koliko čitali te literature i ponašanja i ljudi, da može toliko ljudski biti destruktivan, to samo može onaj ko je prošao. Ne znam je li se da poštepen da je dio podruma tamo. Oni njih tjerali u tu vodu. I sad su čili skakao napred sa balkona ovdje. Vahid Karagić učestvovao je kao bivši logoraš u 17. akciji mirovnih aktivista i organizacije Centar za nenasilnu akciju, tokom koje su obilježena mjesta zatočenja, mučenja i stradanja osoba različitih nacionalnosti u Bugojnu, nekadašnji motel akvarijum, marksistički centar, salon namještaja Slavonija, BH banka, gimnazija te osnovna škola Vojin Paleskić u Bugojnu. Trenutno se nalazimo na lokaciji motela Akvarijum gdje je 1993. godine u vrijeme sukoba armije i snaga HVO bio logor. Bilo je 15 žena, bilo je 4 malodobne djece, bilo je stariji ljudi, vrlo je mali broj bio vojno sposobni tu. Jer su tu, koje god prolazio, gdje su god sabirali, dovodili su tu. I tu su bili zatočeni od 11. jula do 28. do dana razmjene. Za zločine nad Bošnjacima u ovom objektu do danas je izrečena samo jedna presuda kojom je Slavko Šakić, nakon što je priznao krivicu pred sudom Bosne i Hercegovine, osuđen na 8 godina i 6 mjeseci zatvora. Tolike godine čekamo da neko odgovara za ovo. Međutim, desilo se da je odgovarao samo jedan, koji nije toliko ni bitan, nisu izvedeni glavni nalogodavci koji bi trebali da odgovaraju za ovo. Veoma bitno da se ovakva mjesta evidentiraju i kad kažem ovakva mjesta, mislim na sva mjesta gdje je stradao čovjek kao čovjek. Osjećaj tokom same akcije je različit. Ima toliko emocija, znači tebe adrenalin nosi. Ti dolaziš na neku lokaciju i tebi je u startu cilj da obilježiš na neki način da ne izazoveš nešto ružno i negativno. I onda u jednom trenutku se tebi javi taj osjećaj, pa šta se tu dešavalo? Pa da li je moguće? Da li je moguće da je neko zaustavio autobus, izveo 20-30 civila uz jedno brdo gore, našao prirodnu jamu, pobio te ljude i bacio? Da li je moguće da neko u jednom podrumu, u jednoj prostoriji držao ljude, civile, zlostavljao, premlaćivao, silovao?
Vraćamo se u Bugojno poslije 6 godina. To mi je jako simbolično jer i u prvoj akciji smo bili u Bugojnu i u prvoj akciji smo obilježili ovu lokaciju koja se nalazi iza mene, to je stadion Iskre. Stadion Iskre je bio mjesto zatočenja za osobe hrvatske nacionalnosti tijekom 1993. i 1994. godine. Veliki broj osoba hrvatske nacionalnosti, prvenstveno muškaraca, bivših vojnika HV-a koji su bili ratni zarobljenici, je tu bio zatočen jedan duži period. Osim lokacija u Bugojnu, u novembru ove godine obilježeni su i nekadašnji hoteli Treskavica i Mrazište na području Trnova i Igmana, gdje su tokom rata bile zatočene, maltretirane te odvođene osobe različitih nacionalnosti. Iza mene se nalazi objekat koji je bio mjesto zarobljavanja srpskih i civila i boraca koji su premješteni iz osnovne škole u Dečićima, gdje je bio privremeni logor za obližnje zarobljenike iz sela Ledići i ostalih okolnih sela. To je oko 100 ljudi po našim saznanjima bilo. Tu se dešavalo razne stvari kao u svim drugim logorima, od maltretiranja, premlaćivanja itd. Za zločine počinjene između ostalog na području Dečića kod Trnova, sud Bosne i Hercegovine je ove godine u prvostepenom postupku oslobodio Edhema Godinjaka, Medarise Šarića i Mirka Bunozu. Iako u Bosni i Hercegovini postoje na stotine obilježja stradalim tokom proteklog rata, broj neobilježenih objekata zatočenja, masovnih grobnica i stratišta je znatno veći, te ih preko pola decenije mirovni aktivisti inicijativom Obilježavanje neobilježenih mjesta stradanja čuvaju od zaborava. Jako mi je teško govoriti o gradovima u kojima smo sve bili. Puno bi mi lakše bilo reći gdje sve nismo bili. Nama je postignuće jer smo uspjeli obilježiti mjesta stradanja na području cijele BiH. Na treningu izgradnje mira koji organizuje Centar za nenasilnu akciju, još 2011. godine je bio jedan momak koji je na tom treningu iznio ideju. On je htio da obilježi stadion Iskre u Bugojnu zbog toga što mu je tata tokom rata bio zatočen na tom stadionu. Na način da uzme šatorsko krilo, na njemu napiše mjesto zločina, zakači na sam stadion, fotografiše i pusti u medije, odnosno društvene mreže. Ideja je krenula 2015. godine, tada su bile prve akcije. S vremenom se priključilo jako puno ljudi, ostvarili smo jako puno kontakata, ostvarili smo jako puno partnerskih odnosa koji su nam najvažniji sa udrugama žrtava, sa ratnim veteranima, raznih vojski koji su bili spremni sa nama da odu na mjesta stradanja koja je počinila njihova vojska, čiji su bili pripadnici. Te akcije su bile, hajde kažem, mi ih zovemo gerilske akcije. Njih trojica su bili u timu, Amer, Dalmir i Čedo. I to su bile, hajde kažem, akcije koje su na način da su oni odlazili na teren, stavljali su naljepnice na pojedine lokacije, fotografisali i išli. Ja sam imao priliku da učestvujem u mirovnim akcijama ratnih veterana, prilikom koje, znači, nakon nekog određenog vremena, nakon što smo uspostavili neke odnose međusobne, počeli smo da obilazimo memorijale, spomenike i mjesta stradanja u proteklom ratu i obično bi, znači, išli u neke gradove gdje su nam domaćini pokazivali različite vrste memorijala. Prvi koraci nisu bili jednostavni i nisu uvijek nailazili na razumijevanje kako žrtava, tako i okoline, ali i policije. Kad god smo na terenu, mi nemamo nikakvu zaštitu. Bilo je različitih nekih situacija na terenu sa lokalnim stanovništvom, sa policijom i slično. Ono što je važno napomenuti za ove akcije jeste situacija, dakle, da mi idemo i obilježavamo mjesta stradanja u lokacijama i mjestima gdje su stradali narodi koji su danas manjina. Mnogi od njih se plaše danas da naprave spomenik, da obilježe mjesta stradanja ili im ta većina u toj sredini ne dozvoljava. Isključivo obilježavamo lokacije koje nema nikakvo spomen obilježje na njima, da govori o tome šta se tu desilo. Oni koji su većina u toj lokalnoj zajednici, ta mjesta guraju pod tepih. Ne žele da se o njima znaju, prepuštaju ih zaboravu. A mi radimo ovo na način da govorimo da su na tim mjestima bili naši prijatelji, komšije, susjedi, da se na neki način kroz ovo obilježavanje solidarišemo sa njima. A u konačnici da se to i ne ponovi.
Te su akcije ponekada znaju biti stresne, ali smo svjesni uloge i značaja ovoga što radimo. Bilo je situacija gdje je bilo reakcija gdje se vi osjećate nelagodno. Znam recimo u Rogatici da je policija faktički blokirala izlaz iz grada. Nije privela u pravnom smislu riječi učesnike te akcije, ali ih jest dovela u službene prostorije i provjerila o čemu se radi, šta se desilo. Nije bilo nekog zadržavanja, bilo im je razumljivo nakon objašnjenja. Puno puta su nas ljudi iznenadili gdje smo se najviše bojali. Jer nije jednostavno doći u nepoznatu lokalnu zajednicu, među nečije kuće, nečije poslovne objekte, tamo staviti neku naljepnicu, neku tablu, neki privremeni memorijal i nadati se nečem najboljem. Ali u više navrata su nam ljudi rekli u redu je, bitno je da je inkluzivno, bitno je da pokrivate mjesta stradanja svih naroda. Zapravo je meni ta strana važnija od ove neke negativne. Imali smo iskustva i da kidaju naljepnice doslovno pred našim očima i da nas mrškaju i da nas privodi i policija. Ja isto mogu reći primjer svog rodnog grada gdje sam nakon akcije obilježavanja doživio jako puno i negativnih komentara, pa i prijetnji u inbox i raznih nekih stvari koje mi se nisu svidjele i mislim da se nikome ne bi svidjele, ali opet i to je sve dio jednog bolnog procesa koji mi moramo proći. Uprkos izazovima, aktivistima je bitno da kroz njihove akcije pomognu u suočavanju sa prošlošću i promociji mira. Rekli bi da je memorializacija najvažnija za kulturu sjećanja u smislu da je to jedino što ostaje u stvarnom prostoru. Znači, to je jedino što će preteći nas, znači što će dočekati te neke buduće generacije kao neke tragove kako smo se mi odnosili prema memorializaciji. U tom smislu mislim da je to najvažnije. Bojim se da sve ono to su sudske presude, što su to dokumenti, da će to samo biti dostupno manjem broju ljudi i nekih naučnika, dok ono što su spomenici, što su memorijali, muzeji, to će biti znači ostavljeno kao nasljeđe naše tim budućim generacijama. Ovo mjesto stoji, može doći na njega svako i da vidi da je to, ovo nije izmišljeno mjesto. Od 1993. godine do danas te prostorije stoje gdje su ljudi zatvarani, gdje su maltretirani, gdje su izvođeni na kopanje, gdje su odvođeni da se nisu vratili. Tokom svojih akcija proteklih godina obilježeno je preko 120 mjesta stradanja širom Bosne i Hercegovine. Pripreme za akciju su dugotrajne i podrazumijevaju čitanje presuda i optužnica, kao i razgovore s članovima različitih udruženja. Ono odakle polazimo jesu pravosnažne presude. Na taj način dobijamo informacije o tim mjestima, koja su bila mjesta zatočenja, u kom periodu, ko je bio tu zatočen, koliko ljudi, ko je bio pod upravom i tako dalje. Nakon što se prikupe informacije o samim mjestima, pokušavamo stupiti u kontakt sa ljudima koji su na neki način vezani za ta mjesta. Nekada su to udruženja logoraša, nekada su to direktno ljudi koji su bili zatočeni na tim mjestima, nekada su to udruženja žrtava. Pokušavamo provjeriti da li je bilo inicijativa da se ta mjesta obilježe, upoznati ih sa našom idejom. Izuzetno nam je važan taj kontakt sa tim ljudima. Ne želimo da budemo neka vrsta padobranaca koji dolaze na ta mjesta, koji nešto ostavljaju i odlaze, vraćaju se svojim kućama. Uvijek nastojimo da obiđemo sam teren, da vidimo u kakvom se stanju nalaze objekti. Nastojimo da isplaniramo tu aktivnost, da ni na koji način ne bismo povrijedili nekoga. Također gledamo da to iskomuniciramo ili sa lokalnom vlašću, ili sa lokalnom policijom, ili sa nekim drugim lokalnim udruženjima kako bismo u potpunosti razjasnili koje su naše namjere, koji su naši ciljevi, zašto dolazimo i ko smo mi. Ja ću da vodim, a kamera od vas, s moje desne strane. Znamo nije nas troje, to je malo se uvezu, da se nikad neće rati. Još gore. Faci će negdje. Ne može. Ajde idem da vamo još. Idi po povuci. Ću skroz gore na vrhu, vuci, prema tebi. Obilježavanje znači vršimo stikerima. Univerzalna je poruka da su tu nad ljudima vršena neljudska djela, da se više nikome ne ponovi. Znači ima veliki napis neobilježeno mjesto stradanja.
Mi dolazimo na određenu lokaciju i ili lijepimo stiker na taj objekat ili stavljamo tablu i ostavlja se onda prostor da ja fotografišem. Postoji i treći način obilježavanja. Mi stanemo ispred određenog objekta i držimo stiker u rukama i ja onda iskoristim priliku da fotografišem. Zato što ponekad obilježavamo neki objekat, neku lokaciju koja ima kamere, ne bismo možda mogli na neki način da obilježimo ili u centru grada ili se radi o nekom objektu kao što na primjer zgrada suda. Imamo se ispred neobilježenog mjesta stradanja, tu je bilo mjesto zatočenja od osobe hrvatske nacionalnosti. Zatočenici su na ovoj lokaciji promađivani. Moj zadatak na terenu je da snimam kolege dok postavljaju i obilježavaju neobilježeno mjesto stradanja, dok postavljaju stikere i table na tim lokacijama. Snimam, dokumentujem, čuvam i arhiviram taj materijal, svakako da ga imam u budućnosti jer smatram da je jako važan. Nakon toga montiram kratki video prilog koji se potom emituje na društvenim mrežama i proslijedimo dalje drugim medijima koji to emituju. Dok boravim na terenu, razgovaramo sa porodicama žrtava i sa samim žrtvama i onda shvatite koliko je važno da imaju spomenik, da imaju mjesto gdje će biti obilježeno, gdje će moći doći, gdje će se moći pomoliti, ostaviti cvijeće, zapaliti svijeću i oni konstantno to ponavljaju. Neka mjesta koja su aktivisti obilježili tokom svojih akcija kasnije su i zvanično obilježena poput Kazana kod Sarajeva. Ne mogu tu inicijativu podizanja spomenika na Kazanima povezati isključivo sa nama, ali mislim da smo u nekom trenutku doprinijeli do toga da se ipak takva inicijativa realizuje. Kao jedan od pozitivnih primjera gdje stanovnici lokalne zajednice ne samo da su podržali akciju, nego i održavaju postavljeno obilježje jesu Bravnice nedaleko od Jajca. Tokom ove akcije aktivisti su ponovno posjetili Bravnice kako bi zamijenili obilježje koje je dotrajalo uslijed protoka vremena. 2018. godine kada smo mi obilježili ovo mjesto stradanja, tabla koju smo ostavili tu su lokalni ljudi održavali. Oni su tu tablu uzeli i zakucali za ovo stablo i ne samo da su je održavali u smislu da su je stavili da bude vidljiva. Svako ko stane tu i postavi pitanje zašto to baš stoji tu, lokalno stanovništvo koje se zateklo tu govorilo im je da se tu desio napad na izbjegličku kolonu srpskih civila koja se izvlačila iz Donjeg Vakufa ka Banja Luci 13. septembra 1995. godine. Ona na neki način predstavlja nama trajno obilježje jer postoje ljudi koji vode računa o njoj. Ono što je jedna pojava da mi imamo jednu najezdu tih memorijala, ja bih tako nazvao, nema nikakve kontrole, nema nikakve istraživanja, nema nikakvih grubih procjena koliki je taj broj memorijala. Svi gradovi, svaka sela, pogotovo tamo gdje povratnici dolaze, tu se grade memorijali. Svako onaj ko je u ratu zauzeo, oslobodio, zadržao neku teritoriju je nastojao da je prikaže kao svojom i znači to je bilo obilježavanje, a istovremeno je bila funkcija zastrašivanja povratnika da ne dolaze ponovo u to mjesto i to jeste problem tih memorijala što oni nisu nikada ni bili u funkciji tog nekog pijeteta prema žrtvama. Na jednoj od ranijih akcija obilježeno je i mjesto zatočenja bivšeg logoraša i mirovnog aktiviste Stanislava Krezića iz Potoka kod Mostara. Bio sam od 36. do 2.12. To je neki 156 dana, mislim, tako nešto. Ja sam se razmijenio tu dole u jednom mjestu kod časnih sestara, gdje je bio samostan. S druge strane su Bošnjaci bili ovamo u Vojnu i tu je bila razmjena, znači sve za sve. U mom mjestu smo obišli sigurno jedno 7-8 lokacija. Na ovom ovdje mjestu gdje sjedimo jedan logorašac smo poginuo. U mojoj mlinci gore, odnosno moje majke, mlinca, ta se zove Skenderove kuće, recimo nije bilo obilježeno. Stavili smo znak, to su bile 3 kuće gdje su bili isto logoraši. Bili smo tu u Vojnu na 2 mjesta, bili smo na Heliodromu, obilježili 2 kuće Amerika i ovdje školu. To su mjesta gdje su mještani Bijelog polja Hrvati bili u logoru. Nekada čovjek ne zna da li da rekne baš sve ili da prešuti, ali ipak mislim da je korektnije i reći, jer dosta i političara negiraju da nisu u nekoga bili logori. Prema tome, ja sam čak jedne prilike rekao, pa može reći da je dječji vrtić jer je bilo i djece. Može reći starački dom jer je bilo i staraca.
Ali u mom logoru je 7 mrtvi, svi 7 sam ja zakopao. Obilježiti mjesto gdje su doživjeli najgore za žrtve znači mnogo, jer kao i aktivistima za njih je to za sada jedini način da se objavi istina i upozore buduće generacije. Što se tiče porodica i same naše organizacije i preživjelih ljudi koji su preživjeli strahote logora na bilo kojoj strani, bilo to srpska strana, bošnjačka ili hrvatska, veoma je bitno da se mapiraju mjesta stradanja kako bi se došlo do pravih činjenica, odnosno prave činjenice bile upisane u istoriju. Ne razmišljajući o tom da li je neko bio jedne ili druge nacionalnosti. U ovom vremenu svaki ima svoju istinu. Istina je samo jedna, bez obzira bježali od nje ili mi prikrivali na bilo koji način, dokazivali da nismo mi to, da je neko drugi umjesto nas. Mjesto obilježavanja ujedno je dokumenat. Činjenice stoje, činjenice ne može niko pobiti. Zato je veoma bitno da se obilježe ta mjesta. To je nešto minimalno što mi možemo živi napraviti prema onima koji su stradali. Da ukažemo, posebno mladim, mislim da je to naša i dužnost. Pratite rad Balkanske istraživačke mreže na portalu detektor.ba kao i naše društvene mreže. Hvala na pažnji.